Dobro jutro svima. Marko i ja smo jučer bili na Sljemenu, malo sam se smrznuo. Ako bude malo kašlja, ja se ispričavam. Nisam bolestan, ali evo. Danas ćemo biti u prvoj Petrovoj poslanici, drugo poglavlje, redak 9 i 10. Prije nekoliko mjeseci sam počeo razmišljati malo da proučim što je crkva, ko smo mi vjernici i kako nas Bog gleda, nas crkvu. Ne? I iz toga je proizašla ova propovjed. Još jednom, prva Petrova, drugo poglavlje 9 i 10, ako imate Bibliju možete čitati sa mnom. Petar kaže raspršenim vjernicima u Aziji: vi ste naprotiv izabran rod, kraljevstvo, svećenstvo, svet puk, narod određen za stečevinu, da razglasite slavna djela onoga koji vas pozva iz tame u svoje divno svjetlo. Vi koji ste nekoć bili nenarod, a sad ste narod Božji. Koji ste nekoć bili bez milosrđa, a sad ste dobili milosrđe. Pomolimo se. Dragi Isuse, hvala ti na tome da te možemo slaviti našim pjesmama. Hvala ti da možemo slaviti našim riječima, Gospode. I hvala ti da te sad možemo poslušati tvoju riječ, Gospode. Evo, budi sa mnom, pomogni mi da iskomuniciram ono što sam pripremio. Pomogni nam svima da aktivno slušamo, Gospode. Komuniciraj u naš život. Da vidimo kako ti gledaš na nas kršćane, na nas vjernike koji pripadamo tebi. U Isusovo ime. Amen. U večer 15.4. u Parizu se desio požar u kojem je gorila katedrala Notre Dame. I zbog te situacije i značenja te ustanove digla se panika u cijeloj Francuskoj. Cijela Francuska je bila pogođena tom situacijom. Novine, ABC novine su izjavile da se osjetila bol kroz cijelu Francusku. Francuski povjesničar Camille Pascal je izjavio za katedralu: katedrala je ono što smo mi. Čak se i predsjednik Francuske odazvao i kaže, Emmanuel Macron je rekao za katedralu koja je sagrađena u 12. stoljeću da je ona epicentar našeg života. I naravno, puno je Francuza odmah počelo donirati novac za obnovu katedrale. Zanimljivo je, a i to većina nas znamo, da su dosta crkva katedrala ponos jedne nacije, jednog naroda. Kao što je Zagrebačka katedrala ponos samog Zagreba, ali i cijele Hrvatske. Svijet prepoznaje značaj jedne takve institucije. Crkvena zgrada je kroz povijest predstavljala puno više od same ustanove. To je bilo mjesto gdje se Bog štuje, gdje se Božji narod sastaje. Danas ljudi koji ne poznaju Krista, ne samo da se dive tim zgradama, povijesnim ustanovama, nego ih gledaju kao jedan državni, a možda i osobni identitet. I ako je katedrala u Parizu važna za identitet francuskog naroda, ako je Zagrebačka katedrala bitna za Zagreb, koliko je više prava crkva, tijelo Kristovo, ti i ja, važno Bogu. I tu važnost crkve Petar naglašava u današnjem tekstu koji razmatramo. Ovo što želim iskomunicirati danas, da ti i ja smo neizmjerno važni Bogu. Crkva je najvrijednija na ovom svijetu, naravno osim samo Krista. I prije nego što uđemo u sam tekst, želim pročitati tekst u kojem Petar naglašuje da nas je Isus otkupio i time prikazao da smo neizmjerno važni njemu. Pogledajte sa mnom prvom poglavlju, 18 i 19. Kaže Petar vjernicima: tebi i meni, znajte da niste otkupljeni nečim propadljivim, poput srebra ili zlata, od ispraznog načina života koje ste naslijedili od svojih predaka, već dragocjenom Kristovom krvlju, koje kao krv čistoga i savršenog janjeta. Apostol Petar u ovoj poslanici želi ohrabriti vjernike koje se nalaze u teškoj situaciji
I vjerujem da će nam kratki kontekst pomoći zašto Petar naglasio da smo ti i ja neizmjerno važni Bogu. Zašto Petar želi da ti i ja znamo tko smo mi u Kristu. Apostol Petar piše ovu poslanicu vjernicima koji su raspršeni po Aziji, kaže. To su vjerovatno bili vjernici koji su bili podrijeklom iz poganskog naroda. Znači nisu bili podrijeklom Židovi. I vidimo kroz čitane cijele poslanice da je progonstvo protiv kršćana aktualno. Da su kršćani kojima Petar piše progonjeni. Kršćani su u to doba živjeli drugačiji život od svojih susjeda. Ovdje u Petrovoj poslanici vjernici su progonjeni od svojih susjeda, od kolega, od rimske vojske. Progonjeni su jer vjeruju u nekog Boga koji je neopipljiv, nevidljiv. A Rimljani su štovali i obožavali i predavali žrtve svojim predacima, početnicima neke obitelji. A kršćani u Novom Zavjetu su odbijali prakticirati rituale koji su Rimljani stoljećima prakticirali. Rimljani su čak smatrali kršćanima ateistima. I nije im bilo jasno zašto kršćani ne mogu štovati cara i tako dalje i tako dalje. I zbog svega toga bili su verbalno i nekad fizički progonjeni. I u ovoj situaciji Petar piše ovu poslanicu da ohrabri kršćane u toj regiji, da uprkos progonstvu koje prolaze i koje vidimo ovdje u ovoj poslanici, vjernici trebaju ustrajati jer imaju vječnu nadu u Kristu. I u recima koje danas razmatramo, Petar naglašava i prikazuje da smo ti i ja neizmjerno važni Bogu. I želim iz ovog teksta izvući 3 istine, odnosno izvukao sam 3 istine koje želim podijeliti danas i nadam se da će nas ovaj tekst i ohrabriti i uvjeriti da smo neizmjerno važni Bogu. I stoga bi i crkva trebala biti izuzetno važna meni i tebi. Prva istina koju vidimo ovdje iz ovog teksta jeste da smo mi neizmjerno važni Bogu jer njemu pripadamo. To je vrlo jasno kroz cijelu Bibliju, da ti i ja pripadamo Kristu. Kako znamo da crkva ili mi vjernici pripadamo Kristu? Pa znamo da smo njegovi jer nas je on izabrao. Pogledajte sa mnom što Petar kaže za crkvu, za tebe i za mene. Petar se ovdje kaže u prvom dijelu retka 9. Vi ste naprotiv izabran rod. Znači prvo što trebamo vidjeti ovdje jeste da se Petar obraća nama vjernicima. Kaže vi ste naprotiv. Nakon što u 8. retku reflektira o onima koji su odbili Krista, sad se eksplicitno obraća tebi i meni, njima, kojima piše. I kaže još jedno. Vi ste naprotiv izabran rod. Petar je vrlo jasan da crkva pripada Bogu jer ju je Bog izabrao. Petar se u ovom cijelom retku 9 referira na ono što je zapisano u Starom Zavjetu, koji ću malo kasnije pročitati. U Izaji 43 i u Izlasku 19. Referira se na izraelski narod i koristi tekstove koji su tamo, koje se tamo nalaze da opiše crkvu o kojoj on piše. Evo, poslušajte što piše u Izaiji u 43. poglavlju. Bog kroz Izaju obraća se izraelskom narodu. U nekoliko navrata kaže, neću otvarati u Bibliji, ovako govori Jahve. Bilo bi dobro pročitati cijelo poglavlje da vidimo kontekst. Ali poslušajte sa mnom retak 20b i 21. Kaže Izaija, jer vodu ću stvoriti u pustinji, rijeke u stepi da napojim svoj narod i izabranika svog. Evo opisni pridjev za Izrael i za nas danas. I narod koji sam sebi sazdao, moju će kazivati hvalu. Kao što je izraelski narod izabran među drugim narodima od Boga, tako smo ti i ja danas izabrani od Boga. U 2 navrata u ovoj samoj poslanici Petar tvrdi da smo mi izabrani. Na početku u 1.1 kad kaže kome piše, kaže, ako možete vidjeti sa mnom, izabranima, onima koji kao putnici borave u raspršenosti.
I onda na kraju, u 5. poglavlju, u retku 13, kaže, pozdravlja vas suizabranica, crkva u Babilonu. Znači još jedna crkva koja je izabrana. Ti i ja ne možemo izabrati Krista ako on nas prvi ne izabere. To Isus vrlo jasno kaže u Ivanovom evanđelju u 5. poglavlju 16. redak. Kaže Isus, niste vi učenicima, kaže, niste vi izabrali mene, nego sam ja izabrao vas. I Pavao potvrđuje da su kršćani izabrani. Evo još nekoliko retaka. U Solunjanima Pavao kaže da su oni tamo izabrani. Drugi Solunjanima 2.13. Poslušajte šta kaže. Mi pak moramo uvijek zahvaljivati Bogu za vas, braćo, od Gospodina ljubljena, što vas je od početka što? Odabrao za spasenje, posvećenjem u duhu i vjerom u istinu. I crkvi u Efezu kaže da su oni izabrani. U Efežanima 1.4 kaže, tako ako u njemu nas sebi izabra prije postanka svijeta, da budemo sveti i bez mane pred njim. I u 11. redku isto govori o tome, ali neću to pročitati. Naravno, izabrani su oni koji su predali svoj život Kristu po vjeri. To ti je jedina sigurnost. Da danas hodaš s Kristom u ovom svijetu. To nam je sigurnost. Da smo predali svoj život njemu. Crkva pripada Kristu jer ju je Krist izabrao. Ti i ja pripadamo njemu jer nas je on izabrao. Kako još vidimo iz ovog teksta da ti i ja pripadamo njemu? Vidimo jer u Bibliji piše da pripadamo njemu. Pogledajmo s kojim još opisnim pridjevom Petar opisuje tebe i mene. Kaže, crkva je narod određen za stečevinu. U starim prevodima kršćanske sadašnjosti, koje vjerojatno većina vas ima, kaže narod određen za Božju svojinu. Drugi pak prevodi kažu narod koji pripada Bogu ili puk stečeni. Na grčkom ova riječ svojina, stečevina opisuje imati nešto, pridobiti, biti nečije vlasništvo, učiniti nečim, potpuno preuzeti. Petar ovdje u 9. retku nastavlja razvijati misao koje vuče iz Starog Zavjeta, to sam već rekao, kad je rekao da je crkva izabrana. Poslušajte sad sa mnom izlazak 19.5 i 6, koji još nisam pročitao. Ovdje Bog uspostavlja savez i 10 zapovjedi sa Izraelom. I kaže preko Mojsija Izraelu što? Znači 19.5 i 6. Stoga budete li mi se vjerno pokoravali i držali moj savez, vi ćete mi biti što? Predraga svojina. Evo opisni pridjev. Za izraelski narod, ali ovdje vidimo da je Petar to radi. Mimo sve narode, ta moj je sav svijet. Vi ćete mi biti kraljevstvo svećenika, narod svet. I ovom ćemo se malo kasnije referirati. Tim riječima oslovi Izraelca. Kao što je Izrael pripadao Bogu, sad crkva pripada Bogu. Mi smo njegova svojina, mi smo njegov narod stečeni. Mi smo njegovo vlasništvo, ti i ja. Jedna od najljepših slika izabranja i pripadanja o kojem smo sad ovdje govorili, meni osobno je kad neko posvoji dijete. I znam da u Hrvatskoj je to teško učiniti, da su pravila užasno teška i ne bi sad o tome htio govoriti, ali evo, Kelly i ja smo živjeli u Americi i jako puno ljudi koje mi poznajemo osobno su posvojili djecu. Zapravo Kellyn brat i njegova supruga su udomili i posvojili 2 djeteta i sad su u procesu posvojiti još jedno. Jedan od mojih dobrih prijatelja mi je ispričao priču kako oni supruga nisu htjeli imati svoje djece. Uopće. Njegova supruga je radila kao stewardesa i oni su jednostavno htjeli život u životu. Ali nakon jednog vremena Bog im je pokazao da trebaju imati djecu, ali na neobičan način, ne svoju biološku, nego da udome i da posvoje djecu. I onda su za početak udomili 3 djece koje su došli iz teške narkomanske obitelji. Obično takva djeca imaju dosta problema. Takvu djecu niko ne želi. Nakon jednog vremena usvojili su njih 3 i kasnije još 2.
Nevjerovatno. Ta djeca su bila bez nade, bez trajnog doma. Vjerovatno su skakali od doma, od jednog stana, od jedne obitelji na drugu. Dok ih naši prijatelji David i Tracy nisu udomili i onda posvojili. David i Tracy su izabrali baš tu djecu. Djecu koju niko nije htio. I ta djeca sad njima pripadaju. To se tebi i meni desilo. Bog nas je izabrao i sad njemu pripadamo. Sljedeće što vidimo u ovom tekstu i po čemu još možemo vidjeti da je crkva neizmjerno važna Bogu. Ti i ja smo neizmjerno važni Bogu jer smo odvojeni, jer smo sveti, jer smo posebni od bilo koje grupe i bilo koje ustanove na svijetu. Petar nastavlja istu misao koju izvlači iz Starog Zavjeta kad kaže da je crkva izabrana i Božja stečevina, odnosno svojina. Koristi još dva opisa za crkvu, za mene i tebe. Ovo dva opisna pridjeva koja dolaze direktno iz Izraelska 19.6. kojeg sam pročitao. Kaže u 9. retku još jednom, crkva je kraljevsko svećenstvo i sveti puk. I za svaku od ovih izjava ili opisnih pridjeva koje Petar opisuje, moglo bi se reći puno, ali želim reći vrlo kratko ili sažeti što ja vidim da Petar želi iskomunicirati. Kao što je narod drevnog Izraela trebao biti odvojen od naroda u svijetu kako bi služio Bogu kroz poslušnost saveza s njim, kroz svoj sveti odnos s Bogom, tako danas Petar prikazuje na neki način da crkva ima sličnu funkciju. Da ti i ja budemo među drugima narodima, da budemo svjedočanstvo, da ti i ja budemo svjedočanstvo i nacijama i građanima Hrvatske i susjedima i kolegima s kojima živimo. Kraljevsko svećenstvo i sveti puk asociraju na to da je crkva odvojena, da je crkva sveta, da je crkva posebna. Ali ti i ja nismo posebni sami za sebe. Nadam se da to znamo. Krist čini crkvu odvojenu, svetu i posebnu. Ranije u 1. poglavlju Petar potiče crkvu da budu sveti, da žive svetim životom. U 1. poglavlju 15 i 16 Petar kaže nama, vjernicima, naprotiv, kao što je svet onaj koji vas pozva i vi budite sveti u svemu življenju. To pisano je, budite sveti jer ja sam svet. Kao što je Izrael trebao biti svet, odvojen i biti svjedočanstvo drugim narodima oko sebe, tako i nas Bog zove da živimo svetim životom i budemo svjedočanstvo drugima oko sebe. Mi sami za sebe ne možemo biti sveti, ali smo pozvani da živimo svetim životom. Također ranije u ovom poglavlju, odnosno u ovom poglavlju Petar naglasuje tko čini crkvu svetim. Pogledajte u recima 4 i 5, drugo poglavlje. Pristupite k njemu. Kome? Kristu. Kamenu živomu što ga istina ljudi odbaciše, ali je u očima Božjim izabran dragocjen. Pa se kao živog kamenja ugrađujte u duhovni dom, za sveto svećenstvo prinosite žrtve duhovne, ugodne Bogu, po Isusu Kristu. Krist čini tebe i mene svetim. Mi vjernici pripadamo kralju. Mi njemu služimo. Zato Petar ovdje koristi ove opisne pridjeve. Kraljevstvo, svećenstvo i sveti puk. Ali možda da još malo bolje pojasnim o ovim terminima, da ne bi neko krivo mislio da mi vjerujemo da je crkva posrednik između Boga i čovjeka. Mi protestantski vjernici vjerujemo da je Isus ispunio ulogu posrednika svojim dolaskom, svojim životom, svojom smrću i svojim uskrsnućem. I čuli smo prošli tjedan citat da je Isus jedini posrednik između čovjeka i Boga. U 1. Timoteju 2, 5 i 6a kaže Pavao, jer jedan je Bog, jedan je i posrednik između Boga i ljudi, čovjek Krist Isus, koji predade samog sebe kao otkupinu za sve. Isus je jedini most. Isus kaže u poznatom tekstu u Ivanu 14.6, ja sam put, život i istina. Nitko ne dolazi Otcu osim kroz mene.
Mi protestantski vjernici vjerujemo da svaka osoba ima pravo zajedništvo, svaka osoba koja ima zajedništvo s Kristom ima pravo čitati, interpretirati i primijeniti ono što Biblija uči. Ali naravno da poštujemo uloge koje je Bog dao crkvi i prepisao u pismu. Crkva nije posrednik spasenja, ali je posrednik poruke o Kristu. Crkva je posrednik radosne vijesti. U crkvi se propovijeda evanđelje. Crkva je posebna, crkva je odvojena, crkva je sveta jer u crkvi prebiva Isus Krist. Bog prebiva u svakom od nas, što znači Bog prebiva u crkvi. I ako Bog prebiva u svakom od nas, onda nas On čini svetim. Znači svi smo sveti, ne samo neki određeni ljudi koji imaju određene funkcije u crkvi. I u tom smjeru kaže jedan teolog: crkva je sveta jer Duh Sveti u njoj prebiva. I On ju posvećuje, usmjerava crkvene članove u Božje djelo. Do sad smo vidjeli da je crkva neizmjerno važna Bogu jer pripada Bogu. Vidjeli smo da je crkva neizmjerno važna Bogu jer je odvojena, jer je sveta, jer je posebna. I treću istinu koju želim iskomunicirati danas. Kako još znamo da smo neizmjerno važni Bogu? Ti ja znamo da smo neizmjerno važni Bogu jer nas je Bog izabrao milošću, a ni nikakvim tvojim ili mojim djelima. Ti ja se nemamo čime hvaliti, pa da smo posebni, pa da nas je Bog izabrao. Ničim nismo pridonijeli to što nas je spasio. To je bila čista milost. Milost je nešto što ne možeš zaslužiti, ne možeš otplatiti. Niti Izrael u Starom Zavjetu, niti crkva u Novom Zavjetu, niti mi danas nismo ničem pridonijeli izabranju. Kao što je izraelski narod bio izabran između drugih naroda milošću, tako smo ti i ja danas izabrani milošću. Pogledajte samo što kaže Petar, kako je Bog izabrao vjernike. U retku 10. Vi ste nekoć bili nenarod, a sad ste narod Božji. Koji ste nekoć bili bez milosrđa, a sad ste dobili milosrđe. U suvremenom prevodu kaže: prije niste bili izabrani narod, a sad ste Božji narod. Prije niste primili milost, ali sad ste je primili. Ranije sam ispričao kako je Bog vodio naše prijatelje da posvoje djecu, koju nitko nije htio. David i Tracy su članovi naše zajednice u Alabami i svaki put kad idem tamo prisjetim se Božje milosti za moj život i milosti u njihovom životu, u te obitelji. Ne samo da su ta djeca došla iz narkomanske obitelji i ne samo što su bili stari, većinom roditelja, ljudi koji posvajaju žele bebe posvojiti, nego i činjenica da ih je bilo 3. I to je činilo situaciju skoro nemogućom. Jer uvjet je da svo 3 djece ostanu zajedno kao jedna obitelj. I David i Tracy pod vodstvom Duha kojim je pokazao da to trebaju činiti, oni su pokazali nevjerovatnu milost da su posvojili tu djecu. Posvojiti djecu u ovakvoj situaciji iziskuje veliku žrtvu i puno Božje milosti u tom procesu. Ta priča zvuči zanimljiva, super, ali samo ti ljudi koji posvoje djecu u takvim okolnostima znaju koja je cijena i žrtva takve odluke. Izazov je odgajati djecu svakako, a pogotovo djeca koja su došla iz takve situacije, iz narkomanske obitelji sa jako velikim posljedicama. I samo Krist zna pravu cijenu, pravu žrtvu njegove odluke da preda svoj život na križ za mene i tebe. Samo Krist zna cijenu toga da je on bio odvojen od savršenog odnosa s Ocem. Zna cijenu gnjeva svog Oca, gnjeva kojeg je morao Isus pretrpiti na križu zbog mene i tebe. Zbog naših grijeha. Bog je i tebi i meni, grešnicima koji smo zaslužili vječnu odvojenost, pakao, iskazao nevjerojatnu milost. Milost koju nismo ni zaslužili i vjerojatno nećemo nikad potpuno razumjeti. Svjetovni ljudi su spremni donirati milijune i milijune eura. Zašto? Za ove ustanove. Zato što im one toliko znače. Zato što u njima vide neki svoj identitet, kao što smo vidjeli
u izjavama predsjednika i povjesničara Francuske. Ali tvoj i moj identitet je u Kristu i to je riješena stvar. Ovi opisni pridjevi koje vidimo ovdje ne govore o tome kakvi ćemo mi biti, nego oni govore kakvi mi već jesmo u Božjim očima. Nema nigdje ovdje bit ćete ovo ili ono. Ovo je kako nas Krist gleda. I ako je tako, ako nas Bog neizmjerno voli, ako nas je otkupio, ako nas je izabrao, ako sad pripadamo njemu, ako nas je posvojio, ako nam je iskazao milost, koja bi trebala naša reakcija biti na to? Općenito, ali evo, kroz ovaj tekst. Jer bi to trebalo biti, pa znam ja to, ja sam to već znao, Joe. Posljedicom ovog što smo vidjeli u ovom tekstu, da nas Bog neizmjerno voli, trebalo bi se manifestirati barem na dva načina, koja sam ja i koje vidim iz ovog teksta. Znači, dvije primjene ovog da nas Bog neizmjerno voli. Prva naša reakcija je proslavljati Boga i njegova djela. Pogledajte sa mnom drugi dio retka 9. Što kaže? Nakon što kaže sve ove opise o crkvi, onda kaže da što radimo? Da razglasite slavna djela onoga koji vas pozva iz tamo u svoje divno svjetlo. Neki prijevodi kažu navještate silna djela. Drugi pak kažu proklamirate silna djela. I to je referenca koju izvlači Petar iz Izaije 43:21 koju sam pročitao. Kako trebamo živjeti? Proslavljate Krista u svakoj situaciji. Pavao kaže u Korinčanima, u prvoj Korinčanima 10:31, kako bi Korinčani, kako bi ti i ja trebali živjeti svoj život. Dakle, kad jedete ili pijete ili bilo što drugo radite sve Bogu na slavu. Nema odvojenja od nedjelje do ponedjeljka ili srijede ili što god. Mi smo ovdje da proslavljamo Krista svojim životom. Ne samo u teoriji, ne samo u nekim frazama. To bi trebala biti istinska reakcija na činjenicu da nas je Bog otkupio, izabrao, odvojio, da nam je pružio milost. I drugi način kako bi se naš život trebao manifestirati, jer nas Bog neizmjerno voli, a vidimo ga u ovom tekstu, kako ja vidim, jeste da bi trebali proklamirati radosnu vijest. Odnosno proklamirati djela koje je učinio nama. A to je da nas je pozvao iz tame u divno svjetlo, kako tekst kaže ovdje. Pogledajte još jednom sa mnom što kaže zadnji dio retka 9. Nakon što kaže da razglasavate slavna djela onoga koje vas što? Pozva iz tame u svoje divno svjetlo. Tama i svjetlo asociraju na to da smo bili izgubljeni, a da smo sad pronađeni. Bili smo duhovno mrtvi, a sad smo duhovno živi. Bili smo neprijatelji Krista, a sad nas zove prijateljima. Drugim riječima, trebamo činiti ono što smo pozvani, proklamirati radosnu vijest. Objasniti onima oko nas kako smo bili u tami, sad smo u svijetlu. Kako smo bili slijepi, a sad vidimo. Ili kako Petar kaže vjernicima, samo jednom poglavlje kasnije, od vjernicima koji prolaze kroz teška vremena, razdoblje. Kaže u 3:15, uvijek budite spremni odgovoriti svakomu tko vas upita za razlog nade koje imate. Petrovi slušatelji žive u teškoj situaciji, progonjeni su, ali uprkos tome su pozvani ne samo da žive s nadom koju imaju u Kristu, ne samo da proslavljaju Krista, nego da usmjeravaju druge oko sebe u Krista. U onoga koji može promijeniti život. Onaj koji može dovesti iz tame u divno svjetlo, u vječnost s njim. To je njihova svrha, ali to je moja i tvoja svrha. Dok sam živio u Americi, jedan od poslova koji sam imao zvao se istrebljivač insekata. To su različite buhe koje ulaze u kuću. Tamo sam upoznao ovog Davida koji je zajedno sa suprugom posvojio 5 djece. Posebno je bio zanimljiv odjel termita. Termiti su insekti koji jedu drvo. I u Americi svaka kuća koja mora biti kupljena na kredit mora imati policu osiguranja
da se zaštiti od posljedica termita koji mogu nanijeti jako puno štete. I kad su me učili o termitima, rekli su mi da glavna svrha termita je da hrane kraljicu. Kraljicu koja može živjeti 30 do 50 godina. Zajedno to rade sa svojom zajednicom. I kad bi klijenti imali termite, onda bi nas zvali da dođemo riješiti situaciju. Mi bi morali pošpricati jako puno kemikalija sve okolo u temelje. Čak i u zid bi morali bušiti da bi mogli pošpricati te kemikalije. Jer poanta je bila da odvojimo termite koji su u drvu, u kući, od svoje zajednice i kraljice koja je možda 50 metara dalje. Termiti znaju svoju svrhu. Čim smo pošpricali otrov, oni su odmah bili gotovi. Bili su odsječeni od svoje zajednice i od svoje kraljice. Izgubili su svrhu. Kao što termiti imaju svrhu da služe svojoj kraljici u suradnju sa svojom zajednicom, tako i ti i ja imamo crkvu, imamo svoju svrhu, svoju misiju. Da služimo svom kralju u suradnji sa jedni drugima, sa svojom zajednicom. Zajednicom koju Krist neizmjerno voli, kao što smo vidjeli ovdje. Ne postoji ni jedna institucija na svijetu koja je vrijednija od crkve, od mene i tebe. Niti neka firma, niti neki sportski klub, a ja sam bio sportaš preko 15 godina. Niti neka vlast, i tako dalje, i tako dalje. Niti jedna institucija ne bi trebala biti vrijednija tebi, meni, nego crkva za koju je Krist dao svoj život. Kroz crkvu, kroz mene i s tebe, Bog se želi proslaviti i podijeliti nadu za ovaj svijet. Iskomunicirati nadu za ovaj svijet. I zato želimo staviti sa jednim pitanjem. Voliš li crkvu? Nevidljivu crkvu, nevidljivu, sporazumijeva se svi kršćani na ovom svijetu, ali vidljivu ovu gdje si član. Voliš li crkvu? Ako iskreno voliš Boga, onda ćeš voljeti njegovu zaručnicu. Jer vidjeli smo da Bog neizmjerno voli crkvu. Nećeš je voljeti savršeno, ali ćeš je voljeti uz njegovu pomoć. I Isus vrlo jasno kaže u Ivanom evanđelju kako bi trebali voljeti crkvu. I s tim sam gotov. Ivanov evanđelje 13, 34, 35 kaže: zapovijed vam novu dajem, ljubite jedni druge, kao što sam ja ljubio vas tako. I što? I vi ljubite jedni druge. Po ovom će svi znati da ste moji učenici, ako budete imali ljubavi jedni za druge. Evo, može slavenski tim doći. Evo, ja ću se pomoliti za kraj. Dragi Isuse, hvala ti, evo, da u ovom tekstu vrlo jasno prikazuješ kako nas ti neizmjerno voliš, Gospode. Molim te da ove istine uđu u dubinu naše duše, u našu krv, da nas ti neizmjerno voliš i da nas se ništa ne može desiti, Gospode. Da nas ništa ne može odvojiti od tebe, Gospode. I tom činjenicom da znamo tko smo mi u Kristu, Gospode, da trebamo živjeti, razglašavati tvoja djela, proklamirati tvoju vijest, voljeti jedni druge, Gospode, kao što si ti volio ovu zajednicu kršćana, nas. Hvala ti, Isuse, na tvoje riječi. Hvala ti na ovom danu, Gospode, evo budi s nama tokom ovog dana i kroz cijeli tjedan. Pomogni nam da budemo svjedočanstvo, da budemo poruka nade za naše sugrađane, susjede, kolege, za našu obitelj, dom prije svega. U Isusovo ime te molim. Amen.